Dragi slušatelji, dobrodošli u naše adventsko izdanje emisije Svjetlo dobra. Hvaljen Isus i Marija. S vama je Marija Garić. U najljepšem smo vremenu u godini. Vrijeme došašća, iščekivanja, priprave i unutarnjeg mira. U ovom posebnom razdoblju vraćamo se svojim korijenima, obiteljskim okupljanjima, zajedništvu i običajima koji se prenose generacijama. Danas ćemo govoriti o božićnim običajima ovdje kod nas u Lašanskoj dolini, posebno u Viteškom i Travničkom kraju, područjima bogatim katoličkom tradicijom i lijepim narodnim običajima. Uz nas su gosti koji će podijeliti svoja sjećanja, iskustva i obiteljske tradicije koje i danas žive. S nama su naši volonteri iz Viteškog studija Radio Marije, Zdenko, Nevenka i Božica. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Uvijek bio hvaljen. Dragi slušatelji, želimo vam ugodno slušanje i radujemo se lijepim pričama koje ćemo zajedno otkriti. Kad pomislite na Božić u Lašvanskoj dolini, koja vam je prva slika ili običaj koje biste predočili onima koji nisu iz ovoga kraja? Ja bi najprije istakla što je meni najljepša slika naša kalvarija. Kod nas je običaj na Badnje veće, kad se pojde mrak spuštat, da se nosi svijeće na kalvariju. Tako da naša kalvarija bude osvjetljena svijećama i to je jedna predivna slika i tu se na vrh kalvarije kod naše Gospe žalosne slavi ponoćka misa. Jedan predivan prizor i onda se poslije mise ljudi tu druže, pjevaju božićne pjesme i raduju Božiću. Ja se sjećam kao dijete sa svojim tatom pokojnim sam išao pješice u Vitez na polnoćku misu i poslije mise uz čestitke bude pjesme, malo se popije, malo pojede i onda tu se provede možda sat, dva i lagano kući i do kući zastanemo, pjevamo i znali smo u ranu zoru kući doći sa polnoćke. Božica je iz Zenice ili u Zenici drugčije? Meni je najdraže bilo, djeca sam bila mala pa ja nisam mogla ići na ponoćku, a crkva mi je bila blizu, ovako na jednome brdu. I tu sam slušala, izišla pjesma, to je nešto bilo prelijepo i to mi je najviše ostalo u sjećanju. Iz zornice svako jutro, evo što idemo, to mi je nešto prelijepo. Bog hvala i slava. Vrlo lijepo, a kako se u vašoj obitelji obilježavao početak adventa? Početak adventa, prva nedjelja došašća, paljenje prve adventske svijeće u našem domu. Priprava za Božić kroz cijeli advent sa svetim misama, zornicama. Jedan lijepi osjećaj i duhovno da se pripremimo, naravno neizostavna sveta sakramentalna ispovijed, da se pripremimo za Božić. A kad dođe Božić, onda je to obiteljsko okupljanje gdje se okupljamo obiteljski i gdje idemo ne samo obitelj nego i našim susjedima i oni nama da čestitamo jednima drugima Božić i slavimo zajedno. Kad stupi vrijeme došašća, nedeljom, idemo na ranu misu, molimo, onda dođemo kući, palimo svijeću koja već nedelja je,
zajednički ručak, zajednička molitva i onda se lagano priprema za sljedeće danje za odlazak na zornice. Dakle, zajednička misa, pa onda kava, kolači, razgovor o tjednu koji je prošao. Vjerujem da se može reći da je sve nekako mirnije i smirenije. Kojim se poslovima pripremala kuća uoči Božića? Čišćenje, priprema hrane, post. Kako izgleda badnjak u jednoj obitelji u Lašvanskoj dolini? Što se tiče badnjaka, ja sam rodom iz Župi Turbe. I kod nas je običaj rano ujutru, što ranije, da se nosi hrastova grančica od kuće do kuće. I mi smo se otmali kao djeca, ko će prvi odnijeti nekome ili baki, djedu, susjedu, nije bitno. I oni su nas darivali sa nekim slatkišem, sa nekim sitnim kolačićom, jabukom, koje je meni to posebno me to veselilo, taj običaj starinski. Ali ovdje u našom Vitezu to nema, nije običaj, ali ja imam jednu susjedu koja je rodom iz moje župe i mi rado jedna drugoj podijelimo tu grančicu hrastovu i darimo jedna drugoj na badnje jutro. Da podsjetimo naše slušatelje, naša Nevenka rodom iz Turbeta. Turbe se nalazi nekih 5-7 km iza Travnika, pored Travnika. Badnjak, poseban jedan dan u godini. Zadnje priprave, ja bih rekla, u kući, u našim obiteljima, zadnja priprema hrane, tu što se već tradicionalno pravi, tu je već neizostavna naša sarma, ja je moram spomenuti, i kolači koji se nisu uradili do tada, ali većinom se uradi to ranije. Čišćenje kuće, završetak, finiš, sve bude, a badnja večer je opet prožetam uz molitvu, uz obiteljsku molitvu, uz jednu posebnu molitvu, ja bih rekla, to je za mene bude jedna posebna večer, posebna molitva uz, naprimjer, blagoslov svetom vodom i paljenjem svijeća sa sveto trojstvo mora biti na stolu. U danima prije badnjaka uvijek je bilo puno posla. Kuća se čistila od poda do krova, jer se vjerovalo da Božić mora se dočekati u redu i blagostanju. Mama je pekla kolače, a otac bi obično pripremio drva i bor. Moj dojam je, i kod nas je u kući uvijek bilo, da se kiti kuća na badnjak. Kako je kod vas? A prije je bilo na badnjicu kićenje, sjalica, more, bilo po balkonima, po kući, ispred kuće, pečenje, neizostavno, a na badnjicu je obavezan post bio i postni ručak, ali pečenje se peče i dok se dođe sa polnoćke, onda degustacija. Uvijek se badnjak postio i serviralo je se najčešće postni grah i postna neka pita. Uglavnom je moralo biti postna večera. Počelo je se sa paljenjem svijeća koje se stavljale u pšenicu koja se posijala na Svetu Luciju. Ta pšenica je bila svezana trobojnicom i stavljena na pogaču koja je se napravila posna za tu prigodu. Nosio je najmlađi član obitelji te svijeće, a glava obitelji ili najstariji član obitelji je predvodio molitvu večernju i blagoslov jela i te pšenice. Uvijek se radilo nekoliko vrsta kolača. Miris tih kolača je zapravo najava Božića.
Koji su se prije kolači pravili, a što danas pravimo? Najčešće su bočni kolač, mene izostavne šape koje ne može proći bez njih i ostalo sad. Saljnaci, tradicionalni saljnaci, kiflice, kokos kiflice, orahnjače. Većinom su to suhi kolači da mogu stajati, jel' tako? Da, većinom su suhi kolači koji mogu duže vrijeme stajati da se ne pokvarili, tako da nam dospiju do 3 kralja. Većinom se hrane više skuha, više se napravi jer preko Božića se ne kuha ništa. Mi bar ne kuhamo nikad preko Božića, jedino neizostavna neka juhca ako nestane pa se skuha. Boris se uvijek kitio na badnjak. I to mi je posebna čar kad se Bor nakiti na badnjak, jer tada se to svjetlo i te lampice postavljaju na Bor. Sve ovo ranije što se stavlja nije znak Božića, nije znak svjetla koje dolazi. Badnjak je, drži se post, večera je skromna, no najvažnije je zajedništvo. Kakva je atmosfera polnoćki u vašoj župnoj crkvi ili, evo vi ste rekli da idete na Kalvariju? Je li ima nekakvih promjena kako je bilo prije, a kako je danas? Poslije polnoćki jedno vrijeme je kod nas bio običaj da nas je bila puna kuća, dođemo, pojedemo, popijemo, zapjevamo duhovne i božićne pjesme. Sad je to sve manje i manje. Znam da su naši roditelji pričali, poslije polnoćke se išlo od kuće do kuće i čestitao se Božić. Dok sam bio manji, dok otkuca 12 sati i ako nisam kao dijete mogu otići, ali nisam otišao na polnoćku, radost je najveća bila od kuće do kuće, susjedima, rođacima, prijateljima, ići čestitat Božić. Evo, nekada se darivalo skromno, možda neka kapa čarape ili nešto slatko. Danas je to drugačije, ali bi evo trebalo se držati onog najvažnijeg, da darivanje bude iz srca. Koliko je važno da se ovi običaji prenose mlađima? Postoji li običaj darivanja danas i kako se razlikovalo u odnosu na prije? Darivanje, ja bih rekla, nije materijalno bitno, ali je za mene jedna sitnica koja ti daruje od srca i najbitnija, da znaš da je to od srca, a treba prenijeti taj običaj darivanja, da znamo da volimo i ljubimo jedni druge, a to neki simbolični, neka budu ti neki simbolični mali poklončići, ne mora to ništa biti veliko. Važno je da djeca vidi kako se to radilo nekada, ako im ne pokažemo ti običaj će jednostavno nestati, Da. jer Božić se uči životom. Najljepše je što se kroz običaj povezuje generacije. Kada radimo nešto što su naši roditelji radili, a njihovi prije njih, onda osjetimo da imamo svoje korijene. S nama je i naša draga volonterka Zorica iz Busovače. Draga Zorice, ima li u vašem kraju posebnih običaja vezanih uz paljenje adventskih svijeća, molitve ili zajedničko okupljanje? Pa vjerujem da ima, da su to posebnosti koje nas obogaćuju i uvode u vrijeme adventa, odnosno radosnog iščekivanja rođenja Gospodinova. Tako je uoči dakle, prve nedjelje Došašća bio blagoslov svijeća, paljenje prve adventske svijeće ispred župne crkve. To nije tako davno uveden taj običaj, ali je jako lijep i poticajan. Tu se okupljaju ponajprije mladi, a onda naravno i starije generacije.
tako na zajednički način i u zajedničkoj molitvi i blagoslovu se uvedemo u adventske dane. A kada je advent i priprava za Božić u obitelji u pitanju, kako su vaše obitelji obilježavao početak adventa? Početak adventa je uvijek praćen radošću i iščekivanjem svetih misa zornica. Tako da je to ono nešto što mislim da na svaki način nas kompletira kao kršćane, kao zajednicu, zajedničko jutarnje okupljanje i molitva i sveta misa, a onda eto u toku dana vjerujem da je u većini slučajeva i obilježeno postom u mnogim obiteljima i zajedničkom molitvom. A Badnjak, kojim se poslovima odlikuje taj dan? Pa evo ja ću govoriti ono što sam ja kroz svoj život, odnosno kroz djetinjstvo, što pamtim, a evo na neki način sam to zadržala i do dana današnjeg, odnosno zadržali smo u obitelji. To je prije svega taj ushit i kićenje bora. Taj dan se dakle kiti bor i sve te druge stvari koje doprinose toj božićnoj atmosferi, to jeste pripremanje hrane, kolača, tradicionalnih kolača, šape su neizostavne, pravljenje česnice, to je vrsta pogače koja se pravi i koja se na poseban način ukrasi, ovisi o kreativnosti domaćice. Ta pogača se na badnju večer, za svečanu večeru stavlja se na stol, na tu česnicu se stavlja dakle pšenica koja je ranije zasijana naravno na Svetu Luciju i upale se svijeće i to se moli i onda ta ista česnica se stavlja na stol za zajednički objed na božićno jutro i na prvi dan nove godine. Evo, to su pravi se naravno i keške, to je možda malo nepoznato, ja ne znam da li se u ostalim mjestima, odnosno u okolici u Lašvanskoj dolini pravi, dakle to se kuha pšenica koja je prebijena, kuha se, onda se posebno se kuha i lijepa domaća koka koja onda se to zajedno sjedini i to je nešto u čemu uživaju i stari i mladi. Postoji li neki karakterističan ili poseban običaj za Lašvansku dolinu? Negdje smo čuli za običaj posipanja žitom, nošenja baklje, unošenje slame, molitve. Što je od toga prisutno kod nas u narodnim običajima, a da se i danas obilježava? Pa u narodnim običajima ja znam, evo sad se ponovno to vraća, ali da je prije bilo da se na misu polnočku, da se dolazilo sa bakljama, pogotovo iz udaljenijih sela, jer naravno nije bilo ni javne rasvjete ni svega toga i dan danas se ta tradicija doduše u manjini zadržava, donošenje rakije, malo suhog mesa i tako, tim se počaste oni čestitari poslije polnoćke, a isto tako to u svojoj obitelji, a i to sam od mame i od bake naučila, mi na badnju večer odmah poslije Zdravo Marije, dakle pale se svijeće na prozorima, na svim prozorima u našim kućama. To je znak dobrodošlice Isusu da u toj noći kad traže sklonište Marija i Josip, dakle da je naš dom otvoren za prihvat te obitelji koja traga i maloga Isusa. Evo to je ono nešto što na poseban način i dragocjeno, kako bih rekla, čuvam taj tradicionalni način dočeka sa tim svijećama na prozor. Kakva je atmosfera na polnoćki u vašoj crkvi? Kod vas je crkva Svetog Ante Padovanskog u Busovaču. Da. Na polnoćki dakle imamo tradicionalno već dugo godina malu ponoćku, to je dakle za djecu, roditelje koji ne mogu čekati ponoć, naravno taj misa u 20 sati navečer i onda
je naravno polnoćka. Atmosfera je uvijek uzvišena, da veličanstvena, radosna, puna. To se obično proprati i djeca pripreme božićne igrokaze i tako da je to uvijek samo mogu reći uzvišeno, sveto, radosno. Koju biste božićnu poruku ili misao željeli uputiti našim slušateljima u ovom vremenu Adventa? Pa u vremenu Adventa, evo, upotrijebila bi ovu poruku Svetoga Franje, mir i dobro. Evo, da svi budemo jedni drugima svjetiljke mira, blagoslova, da s takvim ozračjem susrećemo jedni druge, sa takvim ozračjem krećemo svaki novi dan koji je ispred nas, koji nam je svima od Boga darovan. Ja bih željela da svjetlo Kristovo uđe u svaku obitelj, u svako srce i da zavlada mir u cijelom svijetu, da Krist naš, Isus, donese mir u naša srca i našu cijelu zemlju. Svjetlo Kristovo da dođe u svaki dom, u svaku obitelj, da se što više družimo, da se osjeti duh naš kršćansko zajedništvo. Ja bih isto željela da svjetlo Kristovo uđe u svaku obitelj i svakom bratu i sestru da unese u srce Isusa. I molimo za mir, blagoslov u cijelome svijetu. Dragi naši slušatelji, hvala vam što ste bili s nama u ovom posebnom adventskom ozračju. Kroz razgovor s našim gostima dotaknuli smo se najljepših božićnih običaja, posebno ovdje u Lašvanskoj dolini, od pripreme u adventu, mirisnih kolača, obiteljske topline, pa sve do polnoćke koja svakog Božića iznova okuplja, spaja i ispunja srca nadom. Čuli smo kako se Božić ne slavi samo riječima i pjesmom, nego prije svega životom, jednostavnošću, zahvalnošću i zajedništvom koje se prenosi s koljena na koljeno. Baš u tome je ljepota, da se ono što je sveto, toplo i obiteljsko ne izgubi, nego da ga čuvamo, njegujemo i predajemo dalje. U vremenu adventa, u vremenu tišine i sabranosti, pozvani smo otvoriti svoje srce i pripremiti ga za ono najvažnije, susret s Bogom koji dolazi u malenosti i jednostavnosti. Neka vam današnje priče budu poticaj da i u svojim domovima probudite ono najljepše što Božić nosi: mir, dobrotu, praštanje i ljubav. Hvala našim gostima na lijepim riječima i svjedočanstvima. Hvala vama na povjerenju i na tome što nas slušate. Do sljedećeg susreta želimo vam obilje mira, radosti i blagoslova u ovim svetim danima priprave. Neka vam Božić bude ispunjen mirom i ljubavlju. Hvaljen Isus i Marija.